Hvala lijepo. Dakle, na temu uvođenja eura, što je možda još i važnije naglasiti, zapravo ukidanja i dokidanja prestanka postojanja hrvatske kune. Domovinski pokret je protiv uvođenja eura iz jednog jednostavnog razloga. Volimo se hvaliti i pomišljamo i često govorimo o stoljećima težnji hrvatskog naroda za uspostavom samostalne i neovisne države. Prije koji dan smo ponosno obilježavali i obljetnicu Bljeska i stradanje 12 masakriranih hrvatskih redarstvenika u Borovu selu, da bi kad gledamo taj kratki period u povijesnom kontekstu, samo 31 godinu nakon, već došli u dilemu i pred izazov ukidanja nacionalne valute hrvatske kune. I ta hrvatska kuna je za nas jedno obilježje hrvatskog suvereniteta, hrvatske države, nešto za što su mnogi naši preci ginuli u nastojanju da imaju pravo na hrvatsku riječ, hrvatsku pjesmu. Sjetite se one sintagme hrvatska lisnica u hrvatskom džepu, hrvatska puška na hrvatskom ramenu. To su bila ta stremljenja, ta nastojanja kojih se sada olako odričemo, a zbog čega? Jesmo li čuli te argumente koji dozvoljavaju promišljanja u ovom smjeru, zbog kojih će hrvatski narod prosperirati, zbog kojih trebamo uvesti euro, euro za koji nitko ne govori, a ja bih volio naglasiti tu misao, je zapravo novac bez države. Novac iza kojega i valuta, iza kojega ne stoji niti jedna država. Samim tim vratit ću se na promišljanja prvog hrvatskog predsjednika, dr. Franju Tuđmana, koji je, sjetite se svojedobno, naglašavao da smo za suverenu Hrvatsku, jaku Hrvatsku, članicu Europske unije, ali nikada i nipošto nismo za državnu zajednicu više nikada. Je li ovo još jedan korak ka Europskoj uniji kao državnoj zajednici? Što je sljedeće? Jer se odričemo svoje vojske u sljedećem koraku. I koji to argumenti moraju biti da bi nakon tih višestoljetnih težnji napravili iskorak u ovom smjeru i odrekli se hrvatske kune? Narod možda ne zna, pa treba i to ponoviti. Dosta država u Europskoj uniji su zadržali svoju nacionalnu valutu. Zadržala je jedna Češka i ide joj sasvim dobro, zadržala je Mađarska, zadržala je Poljska, Britanija nikad nije pristala na to da uzme euro, pa je evo izašla iz Europske unije, ali tu je još i Danska i tako dalje i tako dalje. Nesposobnost našeg upravljanja državom nije izlika za uvođenje eura, izostanak reformi također to nisu i nitko, pa ni euro, nam neće uvesti stanje u red u Hrvatskoj kako bi mi to htjeli ako to ne učinimo sami. Tako da žrtvovati kunu nakon toliko puno žrtava, vremena, truda, nedaća i nevolja zbog eura, zbog lošeg upravljanja, jer mislimo da smo trebali, ja slažem se, da smo trebali biti dosta i puno razvijeniji nego što smo sad, za to nam nije kriva kuna. Za to možemo kriviti politike, za to možemo kriviti promašene poteze. Ne bih volio da to bude i u ovom slučaju tako, a kratkoročni moment kad gledamo naše okruženje je definitivno pogrešan. Dakle, u ovom trenutku gospodarske krize, galopirajuće inflacije, kada niti one formalne uvjete ne ispunjavamo, kad govorimo o rekordnoj zaduženosti hrvatske države, uvoditi euro kao još jedan dodatan pritisak na cijene roba i usluga u Hrvatskoj je nešto što je neprihvatljivo. Vjerujem da svi vi koji se bavite tom tematikom znate da je u svim državama došlo do poskupljenja nakon uvođenja eura, a vjerujem jednako tako da za suverenu monetarnu politiku nema alternative,
da je euro uvijek bio i uvijek će biti krojen prema najvećim članicama Europske unije, dakle prema prvenstveno njemačkom i francuskom gospodarstvu. I zašto itko misli da će Hrvatskoj i Hrvatima sa uvođenjem eura biti bolje?